ranije nekoć je bio takav stav struke da se u žena koje planiraju trudnoću ukidaju imunomodulirajući lijekovi, odnosno lijekovi koji se koriste u liječenju multiple skleroze. Međutim, primjećeno je da su onda relapsi iza trudnoće bili puno češći. Pa je danas stav takav da se uopće ne ukida terapija bilo koja dok se ne sazna o trudnoći. Kad se trudnoća potvrdi, onda postoje neki lijekovi koje možete nastaviti koristiti. Recimo, to je upravo Copaxone. Međutim, neke lijekove treba ukinuti. U razgovoru sa svojim ginekologom i sa svojim neurologom se na nekakav način se setira cijeli postupak i cijela projekcija trudnoće. Dakle, što se tiče tijeka same trudnoće, trudnoća je dobrotvorna i umanjuje relapse multiple skleroze. Sve se povezuje sa antiinflamatornim protuupalnim učinkom jednog hormona koji se proizvodi samo u trudnoći, proizvodi ga posteljica, a zove se estriol. Dakle, taj hormon će umanjiti uz progesteron mogućnost relapsa. Tako da je trudnoća upravo dobrotvorna i žene koje su boluju od multiple skleroze, čak i koriste primjerice Copaxon tijekom trudnoće, nemaju ni na koji način povećanu potrebu za specijalnom skrbi u trudnoći u odnosu na opću populaciju. Sam porođaj također kao i prosječna populacija. Nikakvi posebni akti nisu potrebni. Niti je potrebno zbog multiple skleroze inzistirati na carskom rezu. Dakle, potpuno operativni dovršetak porođaja prema obstetričkim, to jest porodničkim indikacijama. Ono što je također važno naglasiti da je u periodu dojenja nakon trudnoće isto tako neke lijekove možete nastaviti koristiti, to je opet Copaxon. Iako i u tom periodu tijekom dojenja, zbog proizvodnje hormona koji potiče dojenje, a to je prolaktin koji ima antiinflamatorno djelovanje protuupalno kao što ima i estriol, je umanjena pojavnost relapsa multiple skleroze. U jednoj rečenici, trudnoća djeluje povoljno, nije potreban nikakav poseban oprez i praktički svi postupci ovise o procjeni porodničara, odnosno ginekologa.